Jučerašnja rasprava je još jednom pokazala kako Vlada Republike Hrvatske i Andrej Plenković nemaju odgovor na inflaciju i na ono što se događa u Hrvatskoj. Objavljeni su podaci o inflaciji za 12. mjesec koji pokazuje da ona i dalje 13%, međutim ono što najviše u tome zabrinjava je što motor inflacije u Hrvatskoj više nije energetika, već je motor inflacije, ono što najviše raste, ono što radi najveći pritisak, a na standard građana pogotovo, su cijene hrane i osnovnih živežnih namirnica. HDZ-ova vlada je tu potpuno podbacila. Ja ću vam sada reći jednu crticu koja pokazuje koliko je ponašanje i vladajuće većine u Saboru kao i vlade neodgovorno. Zadnja rasprava o stanju inflacije i stabilnosti cijena u Hrvatskoj provedena je u Hrvatskom Saboru prije gotovo godinu i pol. U jeseni 2021. godine kada smo raspravljali o stabilnosti cijena za 2020. Ni 21. ni 22. još uvijek nismo raspravili. I to govori da ova vladajuća većina, HDZ-ova vladajuća većina, naprosto nema, ne zna i ne želi dati odgovor na inflaciju. Oni se igraju sa nekakvim bijelim listama. Bez zakonskog uporišta, natežu se sa trgovačkim lancima, ne znaju niti upitnik postaviti kako treba. A ja ih pitam, da li znaju da je u Hrvatskoj prije 10 godina uvedena fiskalizacija? I da porezna uprava u realnom vremenu ima podatke o svim cijenama za sve proizvode koji se u Hrvatskoj kupuju, odnosno prodaju. Dakle, to je uvedeno. SDP-ova vlada je to uvela kako bi se pratilo da nema lova u mutnom. A oni ni obrazac nisu u stanju sastaviti, poslati trgovcima na način da ga ovi mogu ispuniti i da se onda te cijene mogu pratiti. Sve je trebalo napraviti ranije, to smo rekli 100 puta, ali sada smo tu gdje jesmo i hajdemo razgovarati o tome kako da situaciju u kojoj su se našli hrvatski građani popravimo. Jesu li bijele liste u tom kontekstu trgovaca dobra ideja ili ne? Ono što je trebalo napraviti su bile crne liste prije godinu dana. Jučer je bivši guverner Slovenske narodne banke povukao paralelu između onoga što je napravila Hrvatska i onoga što je napravila Slovenija i jasno je rekao, ovo što se kod vas događa nije normalno. A to se događa upravo zato što vlada nije na vrijeme uvela mjere kada je trebalo, a čak i sada, iako se debelo kasni, nije u stanju onaj famozni arsenal o kojem je Plenković govorio upogoniti i nešto napraviti. Crne liste, bijele liste, dajte da nešto napravimo, da se to krene pratiti i da napravimo nekakve rezultate za građane. To je jedna stvar. A drugo, možda jesam dosadan, ali ovo moram ponoviti. U borbi protiv cijena Hrvatska nije uspjela. Nije ih uspjela obuzdati, nije ih uspjela zaustaviti. Inflacija na razini Europske unije i eurozone je 4% poena manja nego u Hrvatskoj. To znači da mi negdje griješimo. A zato se moramo koncentrirati na ono drugo, a to je kako povećati dohodak, kako povećati primanja naših sugrađanki i sugrađana. Obračun mirovina kako bi osigurao da mirovine ne gube na vrijednosti. Podizanje osnovica, poreznog odbitka kod poreza na dohodak kako bi građanima ostalo nekoliko desetaka eura više svaki mjesec. Ugradnja svih onih dodataka na plaće kao što je za prekovremeni rad u Zakon o radu kako bi se osiguralo da se svima koji rade ti dodaci doista isplaćuju. To je samo dio mjera koje možemo napraviti već sada kako bi osigurali da našim građanima u džepu ostaju deseci pa možda i 100 eura više svaki mjesec kako bi se ljudi mogli nositi sa ovim porastom cijena koje vlada nije u stanju obuzdati. Moj ministar graditeljstva Bačić najavio je već idući tjedan na vladi 2 nova zakona. Što ste spremni podržati i hoćete li imati amandmane? Na to pitanje vam ne mogu odgovoriti. Dakle, niti on zna što će biti u tim zakonima, pa onda ne mogu niti ja reći hoćemo li ih podržati ili nećemo. Ali ono što je sigurno, skupili smo potpise na razini oporbe i sljedeći tjedan ćemo raspravljati o SDP-ovoj interpelaciji o radu vlade po pitanju obnove koju smo podnijeli još u srpnju 2021. I znate što je ironično? Od 6 točaka koje smo tada tražili, 5 je i dan danas aktualno. 5 je i dan danas aktualno. Jedino što je vlada od srpnja 2021. do danas uspjela popraviti je pitanje odnosa prema onim zgradama koje nisu bile legalizirane. Sve ostalo, svi ostali problemi koji su egzistirali u srpnju 2021. egzistiraju i danas. I jedno od pitanja koje želimo ponovno staviti na stol je pitanje revitalizacije.
Dakle, mi svi znamo da je stanje na Baniji i prije potresa bilo teško. Svi znamo da se već u prvim tjednima nakon potresa počelo govoriti o tome kako povratak na staro za Baniju nije dovoljan. Mi tamo moramo iskoristiti ovo što se dogodilo za iskorak. Nažalost, HDZ-ova vlada to nije u stanju. Ali želimo pitanje revitalizacije Banije ponovno staviti na stol. I mislim da je to izuzetno važno. Na to se zaboravilo, Medved je o tome govorio negdje početkom 2021. Poslije ga o tome nije niti začutio.